Informacija, idemo uživo i na gradilište Pelješkog mosta, ondje je naš Mario Jurić. Mario, ide li gradnja prema planu? Zaista impresivno izgleda Pelješki most. Cijeloga dana smo ovdje i pratimo kako teku radovi koji sada čak i ovim trenucima napreduju. Pokazat ćemo to odmah i uživo. Evo ovdje blizu sredine mosta postavljaju se dva dijela konstrukcije mosta koji će se složiti poput uobičajene slagalice, ajmo to tako reći. Ta dva dijela mosta teže svaki po 250 tona. Sa moje lijeve strane, evo prije nekoliko trenutaka ovdje je stigao i kineski brod sa svojim teretom koji će također biti ugrađen ovdje u Pelješki most. Više o svemu razgovora sa Davorom Perićem, predstavnikom Hrvatskih cesta. Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik Nove TV. Dobar večer i dobrodošli na gradilište Pelješkog mosta. Sretni i zadovoljni ste danas s nama ovdje cijeloga dana. Recite nam koliko je tog mosta za sada izgrađen? Pa evo, ovo što možete vidjeti iza mene je 75% konstrukcije mosta koja je već montirana, podignuta i čeka zavarivanje. Odnosno, danas mi smo s dinamikom izuzetno zadovoljni i danas nam je pristiglo i posljednjih 24 segmenta brodom iz proizvodnih pogona u Kini. Na tom brodu je svakako i taj zadnji dio koji će se ugraditi na ovaj most. Da, da, jedan od ta 24 segmenta je upravo i taj zadnji koji će se ugraditi između stupova 8 i 9 i to očekujemo možda već u kolovozu ove godine. Ono što najviše naše gledatelje zanima, kad ćemo mi automobilima napokon doći do Pelješca i Dubrovnika? Pa evo, očekujemo da bi radovi na samom mostu bili završeni u siječnju iduće godine, a zatim evo, po završetku dijela pristupnih cesta od magistrale do budućeg čvora Brijesta u ožujku iduće godine. Što vam u ovom trenutku predstavlja najveći izazov? Pa evo, cilj nam je završiti radove na rasponskoj konstrukciji kako bismo fizički spojili kopno sa poluotokom Pelješcem i zatim pristupili radovima na opremanju samoga mosta, dakle kolnička konstrukcija, zaštitne ograde i ograde za zaštitu od vjetra i da iskoristimo ovaj lijepo vrijeme u ovom dijelu Hrvatske za te radove. Hvala lijepo na ovom razgovoru, svakako pratit ćemo i dalje radove na ovom najvećem gradilištu u Hrvatskoj.